U Francuskoj je 27.5. održana jedna zajednička vježba Francuza i Hrvata, dakle vježba spašavanja iz ruševina. I sada će moji gosti reći kako je to izgledalo, što su sve tamo radili. Ovdje su mi gosti iz javne vatrogasne postrojbe grada Rijeke, dakle članovi Dražen Vagaja, Kristijan Brmalj i Zoran Laslović. A tu nam je specijalan gost, to je pas Rein. Srećan pozdrav, dobro nam došli. Dobar dan. Dakle, u Francuskoj ste bili s jednim posebnim povodom. Evo, možda koju riječ o tome kako to da ste išli baš u Francusku i kako je vježba sama bila? Pa povod je bio tako da se jednostavno mi usavršavamo i napredujemo. Vježbe uvijek dobro dođu. U koordinaciji skupa sa Francuzima smo imali priliku da budemo njihma gosti na vježbi. Vježba je trajala 3 dana. Bilo je zanimljivo i puno toga se moglo naučiti. Ono što ste mi bili prije rekli, dakle da su Francuzi u biti nekakav model vam dali po kojem radite, tako da nije bilo problema da su slični načini rada i tako. Tako je. Francuzi su kod nas dolaze već nekoliko godina na obuku, odnosno oni nas obučavaju. Svi smo završili te njihove obuke, neki prvi stupanj, neki drugi stupanj kao voditelji timova. I modele koje su oni primjenjivali tu i se te modele primjenjuju doma u Francuskoj, tako da kad smo mi dolazili dole kod njih na vježbu, vidjelo se da je identičan rad. Koliko je razlika u poligonu? Dakle, mi imamo naš poligon u Šapjanama. Ja nisam bila oprema, dakle njihova, naša, tu smo negdje ili? Pa oprema je ovisno o proizvođaču, ne razlikuje se. Mi smo bili malo fascinirani njihovim, oni našim. U biti naši su kamioni kompletniji nego njihovi. Oni imaju tipizirana vozila u kontejnerima, mi to imamo drugačiji su proizvođači, tako da u biti oprema je jednaka, samo su stvari u proizvođaču. A njihovi poligoni, oni imaju ogromne resurse. Financije do prostora gdje vježbaju, tako da je to, mi ne moramo se s tim uspoređivati, mi imamo taj naš poligon koji unapređujemo, na kojem radimo, a oni imaju lokacije po Francuskoj, tako da oni kompletnu vježbu od 500-600 ljudi organiziraju na nekakvom prostoru napuštenom. To je baš, nismo bili baš u hotelima ni nekakvim luksuznim smještajima. Spavali smo u šatorima i... Da, kad bi oni došli ovdje, onda ih sve smjestimo lijepo u hotele, najviše zvjezdice. Pa to je, ali... Ali dobro, ovdje je bila recimo ta vaša akcija, dakle, vježba spašavanja iz ruševina. Ono što je specifično recimo za Francuze, da oni imaju već u vatrogasnim postrojbama svoje odrede sa psima. Kod nas je to recimo novina. Da, psi u vatrogasnim postrojbama su običajna stvar. Ne samo u Europi, već u cijelom svijetu i eto, da se malo i pohvalimo, znači Primorsko-goranska županija, mi smo prvi vatrogasci koji koristimo pse za spašavanje iz ruševina. Ovo je bilo jako jedno veliko iskustvo u Francuskoj, jer vidjeli smo da, iako recimo mi radimo sa psima skoro možda 2 godine, kad bi se sve ukupno uzelo, ne zaostajemo što se tiče rada. Dobivali smo zadatke pretraživanja ruševina, naši su psi pronalazili i Rein kujica i kujica Rubi i druga kujica koja je bila s nama. Tako da su i sami psi i cjelokupni tim je dobio pohvalu od voditelja same vježbe, jer su se iznenadili na koji način mi radimo praktički sve isto kao i oni, to jest mi smo praktički jedna velika njihova škola. Upravo imamo kadrove neke koje ste nam donijeli iz Francuske. Evo, može sad prilika, s obzirom da su bili ovi veliki potresi u Italiji i često, evo, upravo i ova vježba je nekako u skladu s tim, dakle, kako spasiti nekog iz ruševine, kako se u biti spasiti da ne budemo u ruševini. Evo, možda bi to bilo sad najbolji nekakav savjet koji možemo dobiti s prve ruke. Što bi nam rekli? Ja moram priznati da sam dobila mail gdje se govori o tom trokutu života, gdje se trebamo sakriti, dakle, negdje pored neke stvari, ne ispod recimo stola, pa su isto tako pisali ono što sam malo prije isto spominjala, ne ispod štoka. Tako je. Pa evo sad možda da čujemo gdje je pametno se sakriti. Uostalom, kad se nešto dogodi tipa potresa, teško je biti pametan u tom trenutku, ali ipak nešto možemo učiniti. Pa najbolje je izaći na otvoreni prostor. To je definitivno najbolje izaći van. Jer ukoliko i dođu do kolapsa zgrade gdje se nalazimo, zgrada se ruši na jedno mjesto, mi smo vani, to je koliko toliko sigurno. A ovo što ste rekli, istina je, znači imamo jedan trokut života
koji nam predstavlja recimo podnicu, a gornji dio trokuta nam je vrh komada ruševine gdje je pao. Znači ne ispod stola, ne u autu ostati, već ostati, sklupča se pokraj auta, ako padne armatura ili dio građevine na auto, napravit će se jedan trokut gdje će mi ostati mali prostor za preživjeti. A ukoliko se ne do Bog neko i nađe u ruševini, treba u svakom trenutku proizvoditi bilo kakve zvukove. Jer dolaze spasioci, prvo ruševinu pretražuju vatrogasci u binomima, u parovima, nakon što oni pronađu osobe koje su preživjele, ukoliko još osoba fali, onda se šalju potražni psi. Važno je ovdje naglasiti da vatrogasci u svakoj katastrofi, vatrogasci su temelj zaštite i spašavanja. Ne samo kod nas, već i u cijelom svijetu. I zato bilo što da se desi, vatrogasci će uvijek izaći i najveći problem se dešava kod toga, kod samog dolaska na mjesto. Da li su urušeni putovi, da li su srušeni mostovi. Sve to samo od sebe odgađa daljnju intervenciju, ali ukoliko se nađemo čim čujemo bilo kakav zvuk, treba dati do znanja osobama koje nas spašavaju da smo tu, jer kad dođe do potresa, osoba koja je zatrpana mora znati da se radi na njenom izvlačenju. To je ono što je bitno, a s obzirom da znamo da ste dobro obučeni, za to nećemo očekivati, ali ćemo se nadati da ako dođemo u takvu situaciju da ćete nas ipak spasiti, upravo se za to i obučavati. Kažu da je puno bolje cijeli život. Pitaju me za psa je li imao koje akcije. Imao je 2 potrebe što se tiče šuma, što se tiče ruševina, pitaju je li imao potrebne akcije. Rekao, dao Bog da cijeli svoj radni vijek samo vježbamo da ne radimo, jer bolje je, ko što kaže, bolje 10 godina pregovarati nego 1 dan ratovati. To je istina. Evo što možemo nekako onako sveukupno reći o dojmovima, dakle, koje ste donijeli iz Francuske? Pa, mi smo zadovoljni, mi smo još nas 2 kao voditelji timova, još 2 kolega. Zanima nas je i taj dio drugi, ta njihova logistika, put do tamo, organizacija puta. Znači, ipak mi smo išli sa 2 kombija i našim kamionom, moramo sve prilagoditi tom kamionu, psima, o svemu mora se voditi računa, o prehrani, tako da je to, nije to samo otići u Francusku i mi smo došli, dobar dan. Ipak je to put je dugačak, malo veća organizacija. Da, trebalo je, ali evo, uspjeli ste i bile, dakle, mi smo zadovoljni, da. Ne zaostajemo za njima ni sekunde. Dakle, rekli ste ovaj poligon u Šapijanama je jedinstven u Hrvatskoj. Da. To je jedini poligon. I tu nam dolaze, trenutno. dakle, kolege iz ostalih krajeva. Ne dolaze, ali bi trebali. Trebali bi, ali je to, nažalost, mi nismo, imamo jednu krovnu organizaciju, ali mi imamo svako svog poslodavca. Tako da sve to se svodi na kraju na financije. Ako ćete vi nekoga dovesti nekamo, vi ga morate i platiti, smještaj, u biti se sve svodi na novac. To ste vidjeli, šator je dakle na terenu i to je to. Dakle, ne morate plaćati ovaj. Evo, ništa, ja vam se moram zahvaliti, o ovoj temi bi mogli uistinu puno pričati, nada se da neće biti potrebe. Ali evo, glavno je da smo mi rekli ono što bi trebali ljudi znati. Hvala vam lijepo, želim puno uspjeha i nadam se što manje, barem večeras, intervencija. Što više vježbe. Što više vježbe. Hvala vam. A možda bi neko se želio i okupati, pa evo, možda neke novosti je laridozno u Kostreni.